Od 24. do 25. ožujka u Dubrovniku je održan seminar za suce i trenere u organizaciji Europskog judo saveza i Hrvatskog judo saveza. Cilj ovog seminara je upoznati suce i trenere s novim pravilima te s njihovom praktičnom primjenom. Novim pravilima pokušava se ubrzati sami tijek judo susreta, ali i približavanje juda širokoj publici. Pa ja bih rekla samo da nam je jako važno da ovakva događanja organiziramo sve češće u Hrvatskoj i da zapravo širimo, jer na ovaj način i promoviramo naš sport, organizirajući ne samo natjecanja, nego i neke druge stvari kao što su edukacijski seminari. Novim pravilima se, osim popularizacije sporta, pokušava i voditi računa o sigurnosti samih natjecatelja. S obzirom da je sve više natjecatelji, ja bih rekao, prvenstveno napreduju, sve su spretniji, sve su bolji, tako i Svjetska judo federacija pokušava prilagoditi pravila. Dakle, jako se pazi i vodi računa o samoj sigurnosti natjecatelja, dakle, da se određene tehnike koje loše, da tako kažem, utječu na zdravlje, odnosno izazivaju moguće ozljede, da se što manje rade, odnosno da se penaliziraju kako se u budućnosti ne bi radile. Za organizaciju ovakve vrste seminara potrebne su temeljite pripreme, a najviše pažnje se posvetilo prikupljanju pokaznog materijala na temelju kojeg će se nova pravila pobliže objasniti. We watched a lot of examples, more than 1,000, to collect only 127 video clips for our people to make sure it is like this, not otherwise. And it's very important to referees and the coaches to know exactly, because you know there are some situations, maybe this, maybe that, and the goal of our seminar is to give clear picture to everyone, to referees, to coaches. This is the way it should be judged in the future. Protekla dva dana Dubrovnik je ugostio brojne europske trenere i suce. Na taj način odano je veliko priznanje cjelokupnom Hrvatskom judo savezu. Croatian judo is just amazing. Recently, last 10 years, it's growing up tremendously. And I follow this like from cadets, juniors. You have great results. Judo je na razini Hrvatske sve popularniji sport, u koji je uključeno sve više mladih, talentiranih sportaša. Njihovi uspjesi, kao i uspjesi cijelog saveza, dokaz su kako je budućnost ovog sporta svijetla.